6 hit kazališnih komedija na 7. Zlatnom zubu u Poreču. Nemojte propustiti. Und der Haifisch. 1. ožujka, postdiplomsko obrazovanje. 2. ožujka, partija Remija. 4. ožujka, stilske vježbe. 6. ožujka, njuške. Dobrodošli u srce užitka. 7. ožujka, harem. Šta me ti tako gledaš kada nisam normalna? Kuka. 9. ožujka, amateri. Gledanje vam još 300 kuna svaki, samo to gledanje, nema snimanja. Rezervacija ulaznica na telefon 0528 87218 ili e-mailom rezervacije@poup.hr.